apsolutni pobjednik, opet. I Rino Mašić, pobjednik 105 plus. Ova vitrina ovom 18-godišnjem Gorostasu iz Like postaje premala. Ovo je sa svjetskog prvenstva 2021. Ovo je 2022. u Turskoj, sad što je bilo. Ovo je također iz 2022. europsko prvenstvo u Rumunjskoj, a ovo je iz 2021. u Latviji što smo bili. I najfriškije Sinj. Da, najfriškije Sinj ovdje. Jesi pomeo opet konkurenciju? Jesam, sve sam pomeo koliko sam mogao. Pa je s prvenstva Hrvatske u Sinju kući u Gospić donio 3 medalje. Trenira svaki dan po nekoliko sati. Evo, 101 kila. A obara ruke protivnicima od svoje 13. godine, ili kako se ovdje kaže, jakari. Jakar ti znači da odmjeravate snage praktički jedno s drugim. Ne koristi, kaže, prljave trikove. Gledaš u oči ili si spušteno pogleda? Ne, fokusiran sam na ruku i što on radi trenutno i njegov govor tijela meni govori gdje će on ići, u koju tehniku. A tri su osnovne tehnike. Top roll, kuka i pres, njegova najdraža. Sparing partner često mu bude otac. Tako nešto to izgleda. Ne bude jako brzo. Jer obaranje ruku Mašićima je u krvi. Obitelj je, ono, ima neku tradiciju tom obaranju ruke. Od prije moj brat je se bavio s tim, bio dosta uspješan, ja sam bio uz njega. I tako smo onda Rina u biti tako je on zavolio taj sport. Svi sa tatine strane zapravo su bili iznimno jaki u baranju i oni su zapravo to i počeli sve i to je obiteljska tradicija. On ju je, kaže, nastavio, a kao glavni faktor uz trening za uspjeh ističe. Najviše jaka glava treba. Priznaje, voli sve jesti, ali dodaje proteini su iznimno bitni. Na izazove obaranja po ulici i provokacije, kaže, ne nasjeda, ali snaga dobro dođe kad treba pilati i ponijeti drva. A razno razni nadimci ga zabavljaju. Jedan od nadimaka je bio ovdje koji su mi dali je preša, gdje kao jer sve presam. I što je onda još bilo? Hulk, Golden Boy, jer stalno su jedan prva mjesta i to. Nada se medalji u lipnju na Evropskom prvenstvu u Moldaviji, jer s nizanjem uspjeha ne namjerava stati, a tek mu je 18. Pa gdje je kraj? Nema kraja. Nebo je granica.